Ja sam Andreja Tić, glumac talijanske drame HNK Ivana Plemenitog Zajca u Rijeci. Cijepio sam se da zaštitim svoje najmilje i one oko sebe, kolege i publiku bez koje ne možemo raditi, doslovno. I cijepio sam se i da mogu konačno nastupati na novi musical Kiss Me Kate na kojem smo radili puno mjeseci i oduševljeni smo što možemo konačno to odigrati pred vama. Siate responsabili i ciao!